kada se sjave jesenji poslovi i kada se žene sa njima vrate u kuće, onda počinju i sjela ili prela, kako se gdje to kaže, i obično se u Sembjeri ta sjela održavaju dva puta sedmično. Na njima žene pletu, vezu, heklaju, štrikaju, pjevaju, pričaju, bude djevojaka, dolaze i momci, zasvira se, zapjeva se, kolo se negdje povede, ali rađaju se i ljubavi, pa ponekad se sa sjela i povede djevojka ukrade se, kako se to veli. U Sembjeri se oduvijek pjevalo, što u šargiju, što u stamburicu, što u sfrugu i rijetko nekad harmoniku. I dolazile su pjesme iz Hercegovine, najprije gange, a onda iz ostalih krajeva, pa ovoga puta su eto stigle i krajiške pjesme u Ravnicu i one sa Ozrena i drugih krajeva odakle su došli nevoljnici da ovdje saviju svoja nova gnijezda. Ovoga puta na sembjerskom sjelu u dvorovima se čula reska, prkosna, ponosna, izdržljiva i trajna ozrenska pjesma. Pjevale su je dvije mile. Dosta lijepih pjesama, dosta napjeva, dosta sjećanja na stari zavičaj, dosta pjesama u novom zavičaju. I dobro je to što pjesma održava, što pjesma hrabri i postiče. I ova ozrenska, i ona krajiška, i hercegovačka, i ona iz svih krajeva, i Samajevice, i ona sembjerska u Ruži Bijeloj, i svaka pjesma je pjevljiva i svaka pjesma je za dušu.